Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Je li zabrana rada trgovina nedjeljom epidemiološka mjera kojom se želi smanjiti izloženost građana koronavirusu ili pak ideološki predizborni potez? Hoće li ona produbiti gospodarsku krizu ili će se trgovački promet, kao u Njemačkoj i Austriji, preraspodijeliti na druge dane u tjednu? Što će na sve reći Ustavni sud? To analiziramo večeras u Otvorenom, u kojem gostuju Branko Bačić. Dobar večer. Arsen Bauk. Dobro večer. Drago Munjiza. Dobro večer. Davor Hujić. Dobro večer. I u Osijeku Zlatica Štulić. Dobro večer. A uvodni prilog pripremio je Boris Kanazir. Većina trgovina od ponedjeljka ponovno može raditi cijeli dan, uz pauzu za dezinfekciju prostora i smjenu radnika. I tako svaki dan, osim nedjeljom. Epidemiolozi su zaključili, a Stožer civilne zaštite odlučio, nedjelja je do daljnjega za trgovce neradni dan. Mišljenja među trgovcima podijeljena. Trgovina manjih formata zapravo kaže da joj nije toliko važna ta neradna nedjelja, odnosno da se u njihovim prometima to toliko ne osjeti, dok zapravo velika trgovina, veliki trgovački centri kažu da im je svaki dan njihovog radnog vremena važan. Ustavni je sud dva put, 2004. i 2019. rušio zakone prema kojima bi trgovine nedjeljom bile zatvorene. Dio trgovaca neprekidno se zauzima za neradne nedjelje. Bili smo i kod ministra, argumentirali smo svoj stav, osnovali smo i Savez za neradnu nedjelju u Hrvatskoj i vjerujemo da je to put i da ćemo mi u Hrvatskoj dočekati to da se nedjeljom u trgovini ne rade, jer doista smatramo da trgovina nije djelatnost u kojoj radnici trebaju nedjeljom raditi. Ko će išta sada moći korisno se izvući iz ove korona krize, a to da se može pokazati da ipak građani mogu kupovati 6 dana u tjednu i da u nedjelju mogu osloboditi preko 90.000 radnica koje rade u sektoru trgovine da budu zajedno sa svojim obiteljima i sa svojom djecom. Stožer civilne zaštite zatvaranje trgovina nedjeljom tumači kao epidemiološku mjeru, odgovor na veću mobilnost građana nakon prve faze ublažavanja mjera. Na drugoj strani vage treba tu mobilnost negdje smanjiti. Meni se nekako činilo logičnom da to bude nedjelja, ali naravno mi možemo tu mobilnost smanjiti i neki drugi dan. Nije to problem, dakle, ali moramo smanjiti mobilnost. Odluka o neradnoj nedjelji, smatraju u SDP-u, ne temelji se na očuvanju zdravlja građana. Ali s druge strane sa ciljem podizanja rejtinga HDZ-a prije izbora. S obzirom na navedeno, jasno je da su posljednje odluke, kako ona vlade, tako i ova stožera, usmjerene isključivo i jedino na to. A to je uspjeh na predstojećim izborima. Sad se, zbog dodvoravanja HDZ-a Katoličkoj crkvi, odlučilo da se ponovo ide s eksperimentom zabrana rada nedjeljom, bez da ste svjesni posljedica koje će to donijeti. Apsolutno odbacujem i ne želim ovu konferenciju i ovo mjesto i ovu tribinu uopće koristiti za nekakve političke poruke. Za Most nezavisnih lista ovo je uvođenje neradne nedjelje na mala vrata. Ipak podržavaju takvu odluku i zauzimaju se za to da zaživi i poslije ove krize. Mi ćemo zato u saborsku proceduru u idućim danima uputiti jedan zakonski prijedlog o neradnoj nedjelji. Očekujem od svih stranaka da je podrže konsenzusom. Očekujem također od vlade da podrži taj zakonski prijedlog, da se ne skriva iza odluka stožera. O trajnom ukidanju rada trgovina nedjeljom raspravljat će se kad za to dođe vrijeme, poručuje premijer. Zahtjevna je vrlo široka javna rasprava, razumijevanje tog konteksta, tradicije, kulture, onoga što ljudi žele i naravno onoga što će na kraju biti pravno održivo. Što se mene tiče, ja sam za to da se nedjeljom ne radi. Vrata trgovina sljedećih nekoliko nedjelja sigurno će biti zatvorena. S obzirom na duboke podjele, o ovoj će se temi detaljnije moći razgovarati tek kada popusti kriza zbog pandemije izazvane koronavirusom. A na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo vam pitanje što mislite o zabrani rada trgovine nedjeljom. Dio vaših komentara objavit ćemo na kraju ove emisije. Gospodine Bačiću, šta je sad ovo? Je li ovo epidemiologija ili ideologija? Jel se vi spremate za izbore? Što se događa? Mi se za izbore spremamo. Izborna je godina, to nije sporno. Međutim, mjera koja definira zabranu rada nedjeljom je, kao što ste čuli profesora Capaka, je epidemiološka mjera
Ja ne mogu ulaziti u stručnost, struku i sve ono što govore epidemiolozi, ali očito zbog povećane mobilnosti koja nastaje popuštanjem restriktivnih mjera koje su ograničavale okupljanje, izlaženje, rad trgovina, ocijenjeno je da je potrebno zbog smanjenja te mobilnosti jedan dan u tjednu zabraniti rad. I tu se slažem s gospodinom Capakom, dakle da je pri tome onda potpuno normalno, jasno, očekivano da to bude nedjelja. Međutim, to nije zakon. Ova mjera je donesena na temelju zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti, temeljena na članku 16. Ustava, koja je na tragu i drugih ograničenja prava i sloboda. Jeste li onda protiv zakona? Vidimo da će Most poslati zakon u saborsku proceduru sad. Ja sam za zabranu rada nedjeljom, ali ta zabrana rada mora biti zakonom definirana. Ne ad hoc zakonom, prigodničarskim, kampanjskim, koji bi bio u predizborne svrhe, nego zakon koji podrazumijeva široku javnu raspravu, uključivanje svih socijalnih partnera, poslodavaca, radnika, sindikata, vodit će računa o brojnim aspektima, prije svega o Ustavu, kako ne bismo napisali zakonski tekst koji ne bi prošao test ustavnosti, kao što je bio slučaj 2003. kada je Ustavni sud poništio odredbe zakona o trgovini i 2009. već u 2 navrata. I kako se to ne bi dogodilo? Idući zakon koji bi se pisao i koji bi stupio na snagu mora bi voditi računa o svim aspektima. S jedne strane imati legitiman cilj koji ide ka zaštiti radnika, njihovog obiteljskog života, zdravlja i prava na odmor u 24 sata u tjednu. I s druge strane kako bi se uspostavila razmjerna mjera koja bi odgovarala zaštiti interesa poslodavaca. I u tom balansu, s jedne strane i ravnoteže između prava radnika na odmor i s druge strane prava poslodavaca na poslovne aktivnosti, trebamo iznaći načina kako bi taj zakon pomirio te opravdana prava i jedne i druge strane. Dobro, kad se onda izbiru? Jesu 5. jesu 12. jesu 19. 7. Počekati ćemo što će o tome reći epidemiolozi. Ali ono što bi ja htio, to je da ti izbori doista budu čim prije. Čim se oni budu mogli organizirati... Najraniji mogući rok je 5. srpnja. Najraniji rok je 31. svibnja. Mislim da je nedjelja 31. svibnja. To je prvi rok kad bi se mogli, ako bi se sutra raspustili. Dobro, dakle, u praksi gledajući grad Sabor... Ali, dakle, ja nemam ništa protiv, sada govorim kao predsjednik kluba. Čekajte, znači moguće je da budu i 6. mjesecu izbori? Da, moguće je. Vi ste za to? Ja sam za to da se oni provedu čim prije kad se steknu uvjete. Nisam da mi zbog izbora riskiramo zdravlje naših građana, proširenje zaraze i epidemije, dapače, kada se utvrdi da je moguće provesti te izbore na način da ne moraju biti u cijelosti kopija prijašnjih izbora, na način da mora biti propisano masovno okupljanje, jer masovno okupljanje na kraju krajeva može jednako samo uspostaviti Hrvatska demokratska zajednica. Naši skupovi mogu ići preko 10-15 tisuća ljudi, ali ako to okupljanje bude relativno prihvatljivo uz jasno propisane mjere, ja mislim da se ti izbori mogu držati. I mislim da je taj jedan mali demokratski deficit koji bi predstavljao na određeni način nemogućnost masovnog okupljanja i s druge strane ići u neizvjesnost koju može donijeti neodržavanje izbora do kraja godine ili do kraja listopada, pa onda ulazak u proširenje, produžetak mandata Hrvatskog sabora temeljem 2/3 većine i da neka vlada koja neće imati takav legitimitet kao ona vlada koja bi proizašla iz svježih izbora, za državu pred kojom su važne strateške odluke, mislim da je za zdravlje države, zdravlje nacije bolje provesti izbore, imati vladu koja će biti osvježena demokratskim legitimitetom, koja onda može provoditi važne reforme u društvu. Gospodine Bauk, jeste li oni već odredili datum izbora, samo to ne žele... Pa ne određuju, oni određuje predsjednik države, ali to je u ovom trenutku jedan detalj koji nije toliko bitan. Dakle, ja sam već 2 tjedna govorim o tome da su izbori uvjeti za demokratske i regularne izbore, da se u Hrvatskoj imamo pravo na javno okupljanje i pravo na slobodu kretanja. Dakle, ovo prvo je sad stvar, je li to 100 ljudi, 500 ljudi ili 10.000 ljudi. Ako možete okupiti 10.000 ljudi, onda napravite opći sabor. To ste isto zamrznuli. Ja ne vjerujem da bi HDZ htio građana izložiti zdravstvenoj opasnosti, a svoje članove poštedjeti jer su izbore stranačke odgodili. Tako da što se tiče izbora, to je sve što imam reći. Dakle, onog trena kada bude sloboda kretanja i
pravo na javno okupljanje, neka se raspišu izbori. Ako to sutra znači raspuštanje Sabora, onda ga možemo raspustiti sutra. Tako to znači 2021. 2022. Dakle, onda dolazimo u situaciju u kojoj je zemlja pod jako velikim restrikcijama, prvenstveno gospodarskim, duži niz mjeseci. I onda su to jedne posljedice gdje će nam neodržavanje izbora biti najmanji problem. Puno veći će nam biti problem kako će građani živjeti. Ja mislim da do toga neće doći, da će se u jednom razumnom roku uspostaviti i sloboda kretanja i pravo na javno okupljanje i da ćemo imati izbore u ustavnom roku, a je li to srpanj, lipanj, kolovoz, rujan. Vratimo se na ovu temu, dakle, to je neradna nedjelja. Dakle, čuli smo 2003. odnosno 2004. Ustavni sud ruši ono što je Račanova vlada donijela, i to je zabrana rada nedjeljom. Doduše, čuo sam priču da je Račan u stvari rekao da su ga prevarili, da on bio u inozemstvu, da su njegovi koalicijski partneri iz HSS-a to progurali kao zakon, a da on nije bio za to. Je li to istina? Pa to bez glasova zastupnika SDP-a u tom saboru, sazivu Sabora ne bi prošlo. Tako znači, to je patka. Pa ja ću se raspitati kod kolega koji su bili, pa vam mogu telefonom javiti. Javite mi telefon svakako. Međutim, kako vi sad gledate na zabranu? Dakle, vi ste postavili dobro jedno pitanje, je li to epidemiološka ili ideološka mjera. A jedna kombinacija te dvije riječi bi onda bila ep-ideološka mjera. Dakle, ideološke mjere koje se pod formom epidemiološke mjere Hrvatskoj nameću. Dakle, ja mislim da je, kao što u sportu sportaš treba otići kad je na vrhuncu karijere, tako da je stožer trebao završiti svoju priču onda kada smo u Saboru izglasali zakon o dopuni zakona o civilnoj zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti i da ono što je donosio stožer je trebalo u tom trenutku početi donositi vlada, jer se tu radi više ne samo o zdravstvenom aspektu, nego o balansu između zdravstvenih i gospodarskih mjera. To je politička odluka. To više nije odluka takozvane struke. Dakle, nama je vrlo jasno da je za zdravstveni aspekt najbolje imati što manje mobilnosti, što manje kontakata, ali to od sada ima i svoju gospodarsku posljedicu, gospodarske posljedice. I sada je stožer počeo donositi političke odluke gdje je ocijenio da je za epidemiju, odnosno za zaustavljanje, za usporavanje epidemije dobro da jedan dan u tjednu, kao što je profesor Capak rekao, trgovine ne rade, i onda je, umjesto da to tako napiše, da se omogući onda poduzetnicima da odluči koji će to dan biti, oni su rekli da je to nedjelja i time su došli na ideološki teren što bi jedno takvo tijelo trebalo izbjegavati. Kada se nakon toga dođe u javnost priča o skorim izborima, iako je do prije 5 dana predsjednik Sabora govorio da samo oporba priča o izborima, da im se ta tema nameće, oni o tome ne bi ni pričali, onda je logično posumnjati, i to vrlo ispravno je posumnjati, obzirom na činjenicu da su dva ministra frontmeni tog stožera, a da su druga dva stručna, dvije osobe koje smo percipirali kao stručne, jedna je sudjelovala u kampanji gospođe Grabar-Kitarović, drugi ne želi reći da je ponosan što je član HDZ-a, pa mora gospodin Bačić reći da je ponosan što je član HDZ-a. Pritom je član tijela koje građanima ograničava ustavna prava, a kao javni dužnosnik za sebe želi zadržati pravo na privatnost, da li je član stranke ili ne. To je posebno meni neprihvatljivo i mislim da bi ga netko iz njegove stranke trebao podučiti ovim nekim stvarima kako javni dužnosnici funkcioniraju. Dakle, kad sve to skupa zbroji, onda imamo potpuno pravo vjerovati da je ova odluka stožera i u funkciji boljeg izbornog rezultata njihove stranke, jer su oni članovi te stranke. A što se tiče stava SDP-a oko ove teme, dakle, SDP je za takvo rješenje koje će omogućiti zaštitu prava radnika, posebno onih u trgovini, ali koje će s druge strane osigurati ona poduzetnička prava i poduzetničke slobode koje su definirane Ustavom i rješenje koje neće pasti na Ustavnom sudu kada i ako dođe do te vrste spora. U obzir jednu blagajnicu koja ima plaću koja je u prosjeku 30% niža od državnog prosjeka i koja bi htjela provesti nedjelju s obitelji doma kad su svi doma. Jel ste vi kao socijaldemokrat za to, da to bude nedjelja, ili ste za to da to bude srijeda, ponedjeljak, utorak ili petak? Skloniji sam tome da to bude nedjelja. Onda ste u stvari za ovaj prijedlog. Polako. Ja sam rekao da sam skloniji tome da bude nedjelja, ali
ako je blagajnica po zakonu o radu bi trebala biti plaćena, čini mi se, 50% više nego običnim danom. I drugo, ako bi da nema rada nedjeljom, onda broj zaposlenih bio manji, jer poslodavci onda nemaju potrebe za tim brojem zaposlenih, onda neka druga blagajnica ne bi uopće imala posao. I onda bi svaki dan bila sa obitelji, što isto nije u redu. Prema tome, i drugo, mi danas u Hrvatskoj zbog ove krize imamo ljude koji ne rade ni ponedjeljkom, ni utorkom, ni srijedom, ni četvrtkom, ni petkom, ni subotom, pa ni nedjeljom. I u tom smislu povećavati broj nezaposlenih na takav način nije nešto naročito pametno u ovom trenutku. Ali, obzirom da će to vjerojatno neko naći na internetu, pa bolje da ja to sam odmah kažem, u listopadu 2019. u susjednom studiju, ujutro u studiju 4, na pitanje o radu nedjeljom rekao sam sljedeće, citirat ću se, da se ja u mnogim stvarima u društveno-političkom životu Hrvatske ne slažem sa stavom crkve, ali da sam ovdje skloniji poslušati njezin stav o radu nedjeljom, upravo zbog ovih radnika i zbog ovih blagajnica koje ste vi spomenuli. Ali ne takvo rješenje da padne na Ustavnom sudu. Gospodine Hujiću, pretpostavljam da se vi nećete složiti sa gospodinom Baukom. Što vi kažete na ovaj prijedlog o zabrani rada nedjeljom? Pa ja mislim da to je izuzetno loša odluka. Mi sad već 15 minuta pričamo o toj odluci, a nismo glavnu stvar spomenuli. A to je? A to je ekonomski aspekt odluke. Istina, gospodin Bauk je spomenuo negativne posljedice na ekonomiju. Dakle, to je izrazito odluka koja će se izrazito negativno reflektirati na ekonomiju i pogotovo je to problem sada kad jurimo 120 na sat prema krizi gospodarskoj koja će vjerojatno, gdje ćemo imati najveći pad gospodarske aktivnosti od rata, više od vjerojatno oko 10% ili više, gdje će na burzi završiti vjerojatno 15.000 ljudi u slučaju kada bi ta odluka naravno ostala trajno na snazi. Dakle, ukidanje rada nedjeljom 15.000 radnih mjesta manje. Da, znači ako u trgovini radi 100.000 ljudi, sad smo čuli 90.000 ljudi, 15%, jedan dan u tjednu je 15%, znači ljudi jedan dan neće morati raditi, opseg rada će se smanjiti, to je 15% manje. Kako u Austriji, kako u Njemačkoj, samo preraspodijelilo na drugi dan u tjednu ili? Ne, ta priča o preraspodijeli nije točna. Znači da ste vi imali u onom uvodnom prilogu jedinog ekonomistu, mislim 10 ekonomista, svaki bi vam od njih rekao da je to odluka zabrani nedjeljom ima negativne posljedice za ekonomiju. Pogotovo u Hrvatskoj koja je jako ovisna naravno o turizmu, naravno o prometu u trgovini i tako dalje. Mi recimo, naša ekonomija 20% ovisnija o trgovini od nekakve njemačke, austrijske i tako dalje. To su užasno bogatne zemlje, 3 ili 4 puta bogatije od Hrvatske, koje se to mogu dopustiti. Mi smo najsiromašnija zemlja Europske unije, relativno smo nekonkurentni, 50% ljudi u Hrvatskoj ne radi, jurimo prema krizi, imamo svaki dan 1.000 do 1.500 ljudi više na burzi i sad mi kažemo ajmo još 15.000 sprašiti na burzu. Ja mislim da je to suludo. Mislim u ovoj situaciji da je ta odluka. A samo još jedan detalj da kažem. Dakle, od tih 15.000 ljudi većina su, ili dobar dio su žene starije od 50 godina, a znamo, to je jako, su teško zapošljive i te žene vjerojatno neće poslije moći naći posao ili će otežano naći posao. A što se tiče vjernika, ja mislim da treba poštivati naravno vjerske osjećaje i za ljude koji, mislim, u Hrvatskoj po Ustavu imate pravo na slobodan dan, da ljudi koji žele slobodan dan iskoristiti u nedjelju imaju apsolutno pravo to. Ali to ne vidim zašto bi zbog toga zabranjivali rad. Zabranjivali rad u zemlji koja je siromašna, koja je nekonkurentna i koja sad uljeće u krizu iz koje ćemo se teško izvući. Meni to je ono potpuno neshvatljivo. Idemo do Osijeka, tamo nas čeka predsjednica Sindikata trgovine Hrvatske Zlatica Štulić. Gospođo Štulić, evo slušate i pratite ovu raspravu. Čuli smo gospodina Hujića, kaže da si u stvari pucate u nogu, jer s ovih zabrana rada nedjeljom može posljedično dovesti do 15.000 otkaza u trgovini. Što vi na to kažete? Pa evo, dobro večer još jednom. Ispred Sindikata trgovine Hrvatske mogu samo reći da su radnici ovu mjeru da se nedjeljom ne radi i da će biti slobodni za blagdane doživjeli s odobravanjem i da prvi puta neki su rekli da u 20 godina, evo sada za 1. svibanj, bit će slobodni i dobit će za to naknadu. Neće im se to računati kao dan tjednog odmora i neće ga morati odrađivati. Dakle, radnici u trgovini su zadovoljni.
A evo, zgodna je prilika da današnji dan pričamo o radu nedjeljom, jer inače Sindikat trgovine Hrvatske je ovaj dan odredio kao dan trgovaca. I to zato što smo našli u našoj povijesti da su prije 117 godina trgovački pomoćnici trgovačkog društva Merkur se organizirali kako bi se protivili radu nedjeljom. Tada su im poslodavci zabranili da oni to rade, pa je onda jedno glasilo, slobodna riječ, pozvalo građane da ne kupuju kod onih koji rade nedjeljom. Dakle, danas je evo dan trgovaca i ja čestitam svim trgovcima današnji dan. To je jedan simboličan čin. Inače, mi u sindikatu se već dugi niz godina doista borimo za neradnu nedjelju. Danas sam se čula sa kolegicom iz Slovenije, kažu da i oni u krizi ne rade u nedjelju. Inače, u Sloveniji ima jedno posebno rješenje kolektivnim ugovorom jer je tamo njihov socijalni dijalog sa poslodavcima doista za primjer. Mi ne vjerujemo sada, čujte, situacija kakva je u Hrvatskoj i krize će sigurno biti, međutim sve naše analize do sada su pokazale da rad nedjeljom neće bitno utjecati na ekonomska kretanja u zemlji, odnosno da trgovine budu zatvorene. Mi želimo jednu opće regulaciju rada u trgovini jer smatramo da rad od 0 do 24 sata svih 365 dana u godini zapravo je nemoguć i to nije dobro. Mi u Zakonu o radu nemamo iznos koji radnik treba dobiti za rad nedjeljom, piše samo više, a to više može biti 50 lipa, pa je poslodavac ispunio svoju obvezu. Kolektivni ugovor je do sad koji smo imali sa HUP-om spojen, koji je HUP sklopljen, koji je HUP otkazao, bilo je 35% povećanje za rad nedjeljom, a to vam na nivou minimalne plaće iznosi 6, 7 ili 8 kuna. Doista nije uopće motivirajuće da bi netko želio raditi. Ljudi koji rade u trgovini žele tu slobodnu nedjelju, žele biti sa svojim obiteljima, sa svojom djecom, pogotovo i sada. Evo, djeca su kod kuće, majke koje su radile u 3. i 4. mjesecu na početku radile su po 10 i 12 sati svaki drugi dan. Taj posao je izuzetno težak, stresan i žene su na rubu snaga i dakle ovu mjeru da rade normalno i da imaju nedjelju slobodno i blagdane dočekali su sa velikim odobravanjem, sa željom da se to produži i da i dalje imaju slobodnu nedjelju i slobodne blagdane, jer zato smo ih i proglasili. U zakonu piše da se na blagdane ne radi i da je poslodavac dužan platiti naknadu radnicima koji su u radnom odnosu kod njega. Smatramo da treba napraviti naravno analizu, treba pričekati da ovo vrijeme krize prođe, treba uključiti sve socijalne partnere, treba uključiti stručnjake, ustavne stručnjake, da ne bismo imali situaciju da zbog razloga kakvi su do sad bili na Ustavnom sudu takav izmjena zakona o trgovini padne i vjerujem da bi mogli biti zadovoljni i radnici i poslodavci, a i građani koji bi se mogli kvalitetno snabdjeti i obaviti sve što im treba u 6 dana. Hvala vam lijepa. Slušamo vas. Osoba koji štitite radnike po definiciji, kao predstavnik sindikata, možete zagovarati mjeru koja će rezultirati time da 15.000 ljudi završi na burzi rada. Znači, oni će biti sretni što neće moći raditi nedjeljom, ali neće moći raditi ni jednim drugim danom. A dobar dio od njih će biti upravo žene koje su starije od 50 godina, koje su teško zapošljive, koje će teško naći posao jedno kad kriza prođe. Ajde sad vi meni objasnite kako vi tu politiku uopće, takav nekakav prijedlog možete braniti. Ajde čujemo odgovor iz Osijeka. Slušamo vas, gospođo Štulić. Evo ovako, gospodine, u našem pripremi i našoj analizi te neradne nedjelje mi smo koristili evropska iskustva, koristili smo stručnjake, ekonomiste u Hrvatskoj koji su potvrdili i mnoge poslodavce koji nas podržavaju u toj aktivnosti. Dakle, ovo nije nešto što smo mi izmislili, nego postoji veliki broj poslodavaca koji tu također se zalažu za neradnu nedjelju. Mi u Hrvatskoj, osim toga, bili smo i na skupu, evo i gospodin Togonal je bio prisutan, kad je na upit tko želi raditi nedjeljom, tko želi slobodnu nedjelju, da su samo 2 ruke poslodavačke bile u zraku od onih koji žele raditi nedjeljom. Dakle, mi smo radili određenu analizu, imamo ekonomiste i druge stručnjake koji su potvrdili kolika je društvena šteta rada nedjeljom upravo žena koji, kako ih kažete, koji su najvećim dijelom u dobi kad imaju djecu koja su vrtićke ili školske dobi, one isto plaćaju poreze, a nemaju priliku gdje su svoji
svoju nedjelju odvesti u vrtić koji je sufinanciran od strane gradova ili slično, nego moraju plaćati skupe tete čuvalice za koje ne mogu iz svoje trgovačke plaće odvojiti. Hvala vam lijepo za sada, gospodine Bačiću. Puno aspekata i to je jednostavno vratit ćemo se u Osijek, gospođo Štulić. Imamo reakcije ovdje iz studija. Slušamo se. Pa ja se ne bih složio gospodinom Kulićem. Naime, ukoliko bi on njih otpustio zbog toga što ne radi nedjeljom, znači da on sada krši zakon o radu, da krši Međunarodnu konvenciju o pravu na odmor radnika u trgovini i europsku direktivu. Naime, poslodavac je i sada, bez obzira što radi nedjeljom, dužan radniku u tjednu osigurati 24 sata odmora. Prema tome, on sam sada, kad mu zakon omogućuje da radi nedjeljom, mora napraviti preraspodjelu. Prema tome, fond sati koje on ima sa ovim brojem radnika će mu biti isti. I on ne može otpustiti radnika jer znači da sada krši zakon jer mu taj radnik radi 7 dana u tjednu. Gospodin Monjiza, šta je od ovoga točno, šta nije točno? Pa ne rade ljudi 7 dana u tjednu, rade 6. I danas radiš. I sada bi radili 6. Da, ali bi sada bi radili 6. Samo što ne bi radili nedjeljom. A na ovaj način, kako vi govorite, ispada da on radi 7. Baš obrnuto. Ako nikoga ne otpusti, znači da sad krši zakon. Moguće su i prekovremeni sati. Znači da on sad krši zakon. Kako je kod vas stanje? Vi ste na čelu jednog trgovačkog lanca koji ima koliko trgovina? Samo tren, gospodo, slušamo vas. Znači mi imamo 305 trgovina i naravno da radnici mogu raditi 40 sati tjedno. To se može ispuniti i u 6 i 7 dana. Ovisi i o broju radnika. Ako vam je potrebno, ako radite 7 dana, onda vam treba veći broj radnika. Međutim, kad bi se ova kriza, a govori se ono što trgovce muči, je mogući pad BDP-a od 5 do 10%. To znači i još veći pad potrošnje. Kada bi, ne znam, na primjer, turistička agencija ili bilo koja djelatnost mogla radeći nedjeljom sačuvati svoju profitabilnost i promet, to bi bilo izvrsno. Međutim, rad nedjeljom i ova kriza imaju vrlo malu poveznicu. Znači, preraspodjela radnog vremena i sada za vrijeme ove COVID krize, kada se radilo 9 sati, je bila komplicirana. Sada kada se produžilo radno vrijeme, radi se, ne znam, od 7:30 ujutro do 9 na večer. U 6 dana je moguće napraviti kvalitetnu preraspodjelu radnog vremena da svaki radnik radi 40 sati. Neko radi u jednoj smjeni, a neko ko mora raditi prekovremeno dobije prekovremene sate. Sad, ono što je ovdje problem, što mi govorimo, ja govorim u ime svih trgovaca, znači mi trgovci se ne možemo dogovoriti... Čekajte, baš svih trgovaca? Ima oni koji su za i oni koji su protiv? Jasno, mi diskutiramo unutar svoje struke, znači imate neprehrambene trgovce, imate prehrambene, imate nacionalne, regionalne, male formate, velike formate... Jesu li većinom za ili protiv? Većinom su protiv rada nedjeljom, odnosno krivo se izražavamo za regulaciju rada nedjeljom. Znači ne zabrana, nego regulacija. Većina europskih zemalja ima reguliran rad nedjeljom na 5-6 načina. Znači ili je ograničen broj nedjelja koji se smije raditi, ili je ograničen broj sati koji se može nedjeljom raditi, ili se mora platiti trgovcu više. Tako da, ili se radi jedna od takvih kombinacija. I to imate u cijeloj Europi. Koliko više? Evo, čuli smo sad dakle, da su te naknade u stvari minimalne u Hrvatskoj. U Sloveniji, ako imamo dobru informaciju, 6 eura po satu bruto se mora platiti za rad nedjeljom. Dakle, preračunato neki 45 kuna. Koliko naša trgovkinja koja radi nedjeljom ima po satu? Pa to ovisi od trgovca do trgovca. To je gospođa Štulić je dobro rekla da svaki trgovac autonomno odlučuje o tome. Znači, neko može platiti 50 lipa više. Kako vi plaćate? Znači, mi plaćamo 10 do 20% više u odnosu na nekakvu redovan dan ovih prvih 6 dana. Dobro, je li vas neko natjerao da radite nedjeljom? Zašto vi radite nedjeljom? Mislim, to je dakle, slobodna procjena svakog poduzetnika, svakog vlasnika dućana da radi nedjeljom ili da ne radi. Očito postoje jako, jako dobri razlozi da u jednoj turističkoj zemlji dućani rade nedjeljom. Znači, svi trgovci rade nedjeljom. Nemoguće organizirati kvalitetan rad ako drugi rade nedjeljom da i ti ne radiš nedjeljom. Ono što je problem, recimo, sada kad bi u ovoj privremenoj situaciji da, na primjer, benzinske pumpe ili kiosci rade, naravno da ljudi ako mogu odu tamo,
Pa onda posebno, ako bi to duže potrajalo, pa bi se benzinske postaje pretvorile, imale mlijeko, svježe itd. itd. Znači, ono za što sam ja, a za što je većina trgovaca, da se jednakopravno regulira rad i da on bude jednim dijelom ograničen. To ne znači da je zabranjen rad. I zadnji prijedlog na kojem se radilo, u kojem je sudjelovalo dosta poslodavaca, je išao za time da se 12 do 15 nedelja ne bi radilo, a da se paralelno trgovkinje plati više. Ono što je ova kriza pokazala, da trgovci ovako teškim vremenima, trgovkinje, blagajnice su odradile izvrstan posao i treba im čestitati na tome i mi kao trgovci ćemo se prilagoditi bilo koje odluci zakonodavca. Gospodine Munjiza, ali vi s druge strane radite dakle u retailu, odnosno prodajete dakle špecaraj, u prehrambenom sektoru radite, vama je promet rastao, tako u ovom razlogu? Znači, nama je promet blago rastao, ali to je ništa s čime se mi suočavamo ako dođe kriza i pad potrošnje. Dobro, ali školnik u nekim, dakle ovi vaši neki kolege koji rade, ne znam, u trgovinama bijele tehnike, oni su na koljeni. Hoće li njih uništiti onda taj... Da, ali recimo takvi trgovci su europski trgovci. Vi recimo imate Lidl Schwarz grupaciju koja radi 110 milijardi eura godišnjeg prometa. Oni ovakvu situaciju mogu izdržati 5 godina. Hrvatski trgovci, kapitalno hrvatski trgovci mogu 5 mjeseci. Znači, velika je... Jedni drugi zapošljavaju radnike koji rade u Hrvatskoj. Znači, trgovina na malo je šarolika djelatnost i nemoguće je da dođe do konsenzusa. Znači, grupe trgovaca mogu dati prijedloge, a onaj ko odlučuje o zakonu, zakonodavac, mora pogledati najbolju svjetsku praksu i odlučiti na jednu od mogućih solucija. Imate u Danskoj, imate u Norveškoj, znači barem 10-ak zemalja. Dobro, to je jedan dio. Znači, utvrdili smo jednu stvar, da je to ekonomski odluka koja nema apsolutno nikakvog opravdanja. To je jedan par rukava. Drugi par rukava je to što ta odluka nema nikakvu epidemiološku rezon. Znači, onaj rezon koji je gospodin Bačić spomenuo je meni jednostavno uopće nekako ne funkcionira. Zašto mora biti jedan dan smanjene mobilnosti? Meni ta recimo logika s kojom smo došli uopće do te odluke, da stožer sebi uzima za pravo da donosi jako dalekosežne odluke, a gospodin Bačić se složio da bi to bilo dobro da to prođe regularnu proceduru, javno savjetovanje, Sabor i tako dalje. Zašto je ta odluka donesena na ovaj jedan način i bez nekog zapravo pravog... Ja nisam uopće do sada uspio shvatiti logiku, jer ako zabranite ljudima da odlaze u nedjelju, pretpostavka je da će biti još veće gužve u subotu, jer to su 2 dana kad je najveći promet u dućanima. Znači 25% prometa u dućanima se radi subotom i 20% nedjeljom. Čekaj samo malo. Znači 25% subotom i 20% nedjeljom. Znači zbrojite to je skoro 45% prometa. Znači zatvorite jedan od ta 2 dana, ovaj drugi dan će imati 50% kupovine će se u Hrvatskoj odvijati jednim danom subotom. Kako je to epidemiološki opravdano? Ajde vi sad meni recite, kako povećanje broja ljudi, povećanje gužve subotom od 50% može biti pametna stvar. A sad ako to meni neko uspio objasniti, Ali nije svima 20%. Znači nije svima 20%. Nama je manje od 10%. Prije svega postoji jedna analiza koja govori dakle da je promet fiskalnih računa oko 8%. To je rađena analiza koju je vlada pripremala prilikom ove rasprave koja je vođena proteklih nekoliko mjeseci. Udarit će nas kriza kao brzi vlak. I sad 8%, a potrošnja je glavni punjač proračuna. Ako to srežemo... zaboravio da smo mi proširili radno vrijeme. Da je ono bilo drugačije, da su postala ograničenja, da nisu radile sve prodavnice i da sad tada se to polako otvara i time se povećava mobilnost. Dakle, on bi bio u pravu kad bi ovo stanje koje je sada bilo i prije. Međutim, prije smo imali veće restrikcije, manje radno vrijeme, kraće je trajalo. Sada kada se to radno vrijeme produži, puno više će biti mobilnosti i zbog toga je određeno da se jedan dan... Jel vi planirate to pretvoriti u zakon i planirate li trajno zabraniti rad nedjelju? Prije svega, dakle, malo prije gospodin Munjiza rekao da po uzoru, po primjeru drugih europskih država, ne znači da je zabrana rada nedjeljom opća, generalna zabrana. Nego ja jesam za zabranu rada nedjeljom, međutim, rekao sam prije da treba voditi računa o tome
da kako se pojedini poslodavci ne bi doveli u neravnopravan položaj. Treba voditi računa da ne budu diskriminirani, treba voditi računa koje se vrste djelatnosti ostavljaju raditi nedjeljom i na taj način uspostaviti jednu mjeru koja će zadovoljiti radnika i poslodavca. Nismo dozvolili gospodinu Bačiću da mi objasni logiku zatvaranja jednog dana, kako će to točno epidemiološki pozitivno djelovati. Ja sam malo prije rekao da su epidemiolozi to predložili. I gospodin Capak je to objasnio. Ja nisam razumio. Ja njegovo objašnjenje nisam razumio. Ja sam sada rekao da je... Nisam jedini. Pretpostavljam da je vrijeme rada trgovina sada i bez nedjelje veće nego ono koje je bilo prije. Tome bi duplo više bilo epidemiološki da 2 dana ne rade. Dakle, to je duže vrijeme u kojemu rade prodavnice i trgovine i da će biti više radnika. Oni su napravili neku analizu. Ja bih prije rekao odokativno kako se to napravili. Ja ne vjerujem da su napravili analizu. Gospodine Bauk, slušam vas. Samo trenutak, gospodine Kojiću, dajmo i drugom priliku. Ja bi za ovu, a i za buduće rasprave izbjegao formulaciju zabrana rada nedjeljom i koristio bi formulaciju posebna regulacija rada nedjeljom, jer je to ono što svi ovdje govorimo. Dakle, uključujući ovo da radnici imaju pravo na povećanu plaću rada nedjeljom, dakle u kolektivnom ugovoru koje je gospođa iz Osijeka rekla, dakle to je bilo 35%, 50% je bilo za prekovremeni rad i blagdane, tako da sam na početku rekao krivi podatak. Prema tome, u toj regulaciji rada nedjeljom treba zakonodavac, ali to nije ova odluka stožera, dakle ovo je ad hoc odluka jednog tijela koje je sebi uzelo ovlasti koje mu više ni po Ustavu ni po zakonu ne bi trebale pripadati. A nije točno. Ove mu ovlasti i prema zakonu i prema Ustavu pripadaju. Gledajte, stožer onda može reći da zbog toga što respiratorne bolesti imaju, ljudi koji pate od respiratornih bolesti imaju teže posljedice, da se zabrani prodaja duhana. I isto bi rekli da nije baš tako. Dakle, nisu te ovlasti dakle neograničene. Ima ih se pravo propitivati. Imamo i pravo, ali valjda trebamo i poštivati struku. Ja mislim da je dobro i da je upravo zbog toga što ta struka i ti epidemiolozi u Hrvatskoj rade ovako, mi danas možemo na ovakav način i propitkivati. Pitao bi i vas i gospodina Kojića, kolega Bauk, kako mu mi govorili da ta struka nije ovako s ovom krizom upravljala. Da su brojevi zaraženih kudikamo veći, da se broje u desetinama tisuća oboljelih, da je broj umrlih kudikamo veći, pa bismo drugačije vjerojatno komunicirali ovakvu odluku stožera. Ali moramo lučiti odluku koju je donio stožer od zakona. Dobro, zakon će podrazumijevati određene rasprave, uvažavanje svih aspekata donošenja zakona. Ali tu moramo voditi računa o sljedećem. Da je Međunarodna konvencija koja propisuje nužnost odmora zaposlenika u trgovini propisala da on mora imati određeni broj sati, a to je 24 sata, dakle jedan dan u tjednu, i da je pri tome treba voditi računa o tradicijskim i vjerskim običajima države, naroda i okruga, kako piše u konvenciji, na koje se ta zabrana odnosi. I za mene je, i tu se slaže gospodinom Capakom, bilo najnormalnije, ako je već ta mjera propisana i predviđena od strane epidemiologa, da se onda utvrdi nedjelja. Ja sam jako sretan što ste vi povukli pitanje, otvorili pitanje stručnosti, jer je to nešto što mene isto jako zanima. Da li je u stožeru postoji stručnjak za procjenu ekonomskih posljedica mjera? I ako ne, kako je moguće da vi donosite mjere koje ima značajne negativne posljedice za ekonomski život u Hrvatskoj bez stručnjaka koji bi rekao? Recimo, gospodin Capak je rekao da on ne zna kojim danom navike hrvatskih potrošača, kojim danom, da li je to nedjelja ili subota. Kako može neko donositi odluke tako daleko sežne o gospodarskom životu u Hrvatskoj, a da ne raspolaže čak i niti sa trivialno osnovnim informacijama? Vjerojatno ste zaboravili da je u međuvremenu donesen zakon o zaštiti pučanstva, izmijenili smo ga, zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti, kojima smo propisali da je nadležan za donošenje odluka stožer, ali jasno uz nadzor vlade. I taj gospodarski aspekt propitkivanja ovakvih mjera prolazi kroz vladine resore. Gospodine Munjiza, kako razmišljaju vaši kolege, dakle ovi ostali šefovi velikih trgovačkih lanaca? Jesu li oni većinom za ili protiv rada nedjeljom? Znači, većina je za regulaciju rada nedjeljom, postoje iznimke, oni su jako poznate, većinom se odnose na strane trgovačke centre i shopping centre, zato što zaista je sada navika da se tamo kupuje 20% od tjedna, a velikoj većini ljudi je
udio, odnosno poduzeća koje se bave maloprodajom, udio prometa nedjeljom od 8 do 11%. Znači, kapitalno hrvatski lanci, pa onda imate KTC, on je samovoljno ukinuo rad nedjeljom i nije imao nikakav pad prometa, nego je promet stagnirao. Znači, preraspodijelio se. E sad, ono što hrvatske trgovce muči nije ograničenje rada nedjeljom, nego internet trgovina. Znači, ljudi idu na internet, naručuju iz zemalja internetom, a PDV je manji. Češka, Slovenija, znači promijenile su se navike kupovine, to je prvo što nas muči. Ovdje je velik PDV. I drugo što nas muči, ako dođe do pada BDP-a od 10%, možemo raditi 24 sata, imat ćemo svi velikih problema, s time da ih kapitalno veliki trgovački lanci, kao što su Spar, Kaufland, Lidl, mogu puno duže izdržati, zato što su evropski veliki i bliski velikim evropskim bankama. Lakše si zadužuju. Idemo sada pogledati što nam sve kažu naši gledatelji. Dakle, na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo pitanje što mislite o zabrani rada trgovina nedjeljom. Kaže Mladen Ruta, različite vjeroispovijesti imaju razne slobodne dane. Petak, subota, nedjelja. Zašto samo nedjelja? Treba radnike platiti za te slobodne dane. Politika se ne treba miješati u tržište. Ivan Bandić, da smo prava kršćanska zemlja, kao što se volimo deklarirati, davno bi nedjelja bila neradna. Dinko Praselj, zabrana rada nedjeljom je prvi vrlo dobar potez ove vlasti. Preskandalozno je to što se dosad nedjeljom radilo, a tobože živimo u nekakvoj kršćanskoj zemlji. U socijalističkoj Jugoslaviji se nije radilo često ni subotom, a o nedjelji da ne govorimo. Ljudi moraju imati pravo na odmor. Mladen Dorkin, vladajući samo bacaju kost biračima pred izbore. I Račan je pokušao isto, pa mu je odluka pala na Ustavnom sudu. Ako se stvarno želi da se ne radi nedjeljom, jednostavno Zakonom o radu regulirajte cijenu prekovremenog rada, maksimalno 38 sati tjedno i nadalje porez na prekovremene. Tako će se steći uvjet za zapošljavanje dodatnih ljudi. Naravno, rad vikendom mora biti i adekvatno plaćen. Tomo Ugljarević kaže, za zabranu rada nedjeljom trebaju se građani izjasniti referendumom. Što se tiče epidemioloških mjera, to neće doprinijeti sprečavanju širenja virusa. Ako trgovine ne rade nedjeljom, građani koji bi obavili kupnju u nedjelju doći će u subotu, tako da će se stvoriti velike gužve. Sven Jurec, hoće li zabraniti rad nedjeljom i na Jadranskoj obali? Pitam samo, mi smo kao turistička zemlja. Tajana Vlahušić kaže, godinama ne odustaju od radne nedjelje i lijevi i desni, a baš sad su se našli biti dragi i mili i davati nebulozne razloge zašto ne treba raditi. Ja radim u trgovini i veselim se neradnim nedjeljama i praznicima, ali ovo je toliko smiješno i neuvjerljivo da mogu samo pomisliti da je predizborni šlager, kao i svake izborne godine. Evo, vidjeli smo neke od komentara. Idemo prema kraju. Gospodine Bauk, na kraju će u stvari glavnu riječ voditi kao i dosad Ustavni sud. 2 puta je srušena odluka o neradnoj nedjelji. Navodno nije dobro obrazložena. Dakle, pravo trgovaca na rad, odnosno pravo na rad, s jedne strane i trgovinu i s druge strane pravo na tu neradnu nedjelju i slobodni dan. Kako će ovo završiti sad i hoćete li vi to dati na Ustavni sud? Peđa Grbin je već to najavio. Mislim da je već upućeno. Nisam siguran, ali mislim da je to na ovaj način već upućeno, ali očekujem da dok se Ustavni sud o tome izjasni da će biti neka druga mjera, jer ovo nije zakon. Dakle, to je mjera koja može trajati 1 nedjelju, 2 nedjelje, ali nije rješenje. Dakle, slažem se ovog puta s premijerom da se radi o kompleksnom pitanju, gdje treba uzeti u obzir različite interese. Gospodin je rekao, iz Lonije, je li tako? Je rekao da je i među trgovcima postoje, dakle, različiti i interesi, različiti postotci prometa nedjeljom od 20 pa do 8%, prosjek bi bio 1/7, dakle, to je negdje 14%, prema tome tu se vidi razlika. Oni koji Srbi ti su se počešali otprilike i poslali to na Ustavni sud. Čak je jedna jedinica lokalne samouprave, mislim da je općina Stupnik, poslala na Ustavni sud 2009. godine bila ovaj zakon. Prema tome da se ne gube radna mjesta, da radnici imaju zagarantirana svoja prava i pravo na odmor i pravo na povećanu plaću, da poduzetnici imaju pravo na slobodu poduzetništva i naravno pravo na obavljanje svoje djelatnosti. Ako se uspiju sve ti interesi pomiriti, imat ćemo dobro regulirani rad nedjeljom. Naravno, onda opet imamo ovaj turistički aspekt ljeti, dosta je kompleksno i nije za ad hoc i stožeraški pristup. Dakle, treba lučiti ovu mjeru koja će sigurno proći test ustavnosti jer je
donesena poput drugih restriktivnih mjera u specifičnim okolnostima nastanka svjetske pandemije, odnosno epidemije koronavirusa u Hrvatskoj i gdje smo zakonom omogućili stožer da uz nadzor vlade takve mjere donosi. Od toga treba učiti, dakle, donošenje zakona koji bi propisao zabranu rada nedjeljom, za koju se ja zalažem, jasno, opet govorim, na način da ta zabrana uvaži i legitimni interes poslodavaca i opravdane zahtjeve i prava radnika na dnevni odmor. I za taj zakon se treba pripremiti. Ako ga mogu, danas sam napravio jednu analizu, 14 europskih država provoditi ili u cijelosti, uz potpunu zabranu, ili su određena ograničenja, ili propisivanje određenog broja nedjelja koje se godine moraju raditi. Ja mislim da nema razloga da to Hrvatska ne donese. Na samom kraju, šta ste onda rekli? Izbori lipanj, srpanj? Vrlo brzo će doći izbori, čim se za to čim ukažu epidemiolozi da se mogu provesti. Vrlo brzo dolaze izbori. Hvala vam lijepa. Ajde, rečenica za kraj. Ekonomski je to neodrživa mjera i odgovorna vlada nikad takvu stvar ne bi donijela u trenutku dok se ovakvoj krizi jednoj gospodarskoj bližimo, odnosno jurimo. Vrijeme nam je isteklo. Hvala vam lijepa svima na gostovanju u Otvorenom. Hvala i vama na pozornosti, poštovani gledatelji. Ostanite s Hrvatskom televizijom, uskoro će treći Dnevnik Laka Armić.